Blizu je veliki dan gospodnji, blizu je i brzo hita. Gorak je glas dana gospodnjega, junak će tamo zavikati. Taj će dan biti dan gnjeva, dan tjeskobe i nevolje, dan propasti i pustošenja, dan mraka i tame, odnosno nesigurnosti i slutnje. Isto tako kao i sadašnje tjeskobe, dan oblaka, odnosno nevolje, i tmine, dan trube, što se odnosi na sedmu simboličnu trubu koja trubi kroz taj dan nevolje, također nazvana trubom Božjom, zato što je povezana sa događajima dana gospodinovog. I poklica, odnosno bučne i konfliktne osude jakih i dobro utvrđenih vlada, protiv utvrđenih gradova i protiv visokih tornjeva. I kad pritjesnim ljude, hodit će kao slijepci, odnosno tapkati u neizvjesnosti, ne znajući kojim pravcem krenuti, jer su sagriješili protiv Gospoda. I njihova će se krv prosuti kao prašina, a utroba njihova kao izmetina. Ni njihovo srebro, ni njihovo zlato neće ih moći izbaviti u dan gnjeva gospodnjega, odnosno premda je prije bogatstvo moglo osigurati komfor i svaki luksuz. Nego će svu zemlju proždrijeti oganj revnosti njegove, jer on će brzo učiniti kraj svim stanovnicima, misli se na bogate, zemlje. Ovo će uništenje uništiti mnoge od bogatih u smislu da će prestati biti bogati, premda će nesumnjivo biti uključen gubitak mnogih života iz svih klasa. Nećemo pokušati slijediti proroke u njihovim detaljima sa različitih stajališta o nevolji tog dana, ali ćemo ukratko slijediti misao koja je zadnja istaknuta od proroka kojeg smo zadnjeg citirali, naime da će svu zemlju proždrijeti oganj revnosti njegove. Ovaj prorok opet ukazuje na istu vatru i tako dalje. Knjiga proroka Sefanije, 3. poglavlje, 8. i 9. redak, govoreći: zato čekajte me, govori Gospod, do dana kad ću se podignuti kao svjedok, jer odluka je moja da skupim narode, da pokupim kraljevstva, da izlijem na njih, na kraljevstva, jarost svoju, sav žestoki gnjev svoj. Napomena od nas, sakupljanje ljudi sviju nacionalnosti u općem interesu otpora sadašnjim vladavinama raste. I posljedica će biti ujedinjavanje kraljevstava zbog opće sigurnosti. Pa će stoga nevolja doći na sva kraljevstva i sva će pasti. Jer će u ognju revnosti moje biti proždrta sva zemlja. Tada, dakle, nakon uništenja tih kraljevstava, nakon uništenja sadašnjeg društvenog poretka u vatri nevolje, ću pribaviti čiste usne, odnosno čistu riječ, nezagađenu ljudskom tradicijom, narodima, da svi zazivaju ime Gospodnje i služe mu jednodušno. Ova vatra Božje revnosti je simbol, i to vrlo snažan, predstavljajući jačinu nevolje i uništenja koje će obuhvatiti čitavu zemlju. Da to nije doslovna vatra, kao što neki pretpostavljaju, očito je iz činjenice da ljudi ostaju nakon nje i da su blagoslovljeni. Da ti ljudi koji ostaju nisu sveti, kao što bi neki tvrdili, očito je iz činjenice da se oni obraćaju da služe Gospodinu, dok su se sveci već obratili. Bilješka kaže ovako: spominjemo to kao protuargument onima koji tu vatru smatraju stvarnom,
i koji tvrde da će se doslovna zemlja istopiti i tako dalje. Oni, odgovarajući svojoj teoriji, tvrde da su ovdje spomenuti ljudi sveti, koji će se nakon što se zemlja istopi i ohladi vratiti na zemlju i graditi kuće i stanovati u njima, saditi vinograde i jesti njihov plod i dugo uživati u dijelu svojih ruku. Oni smatraju sadašnjih nekoliko godina vježbom ili pripremom za nasljeđivanje i zaboravili su da će biti potpuno izgubljeni u lebdeći u zraku 1000 ili više godina čekajući da se zemlja ohladi prema njihovoj teoriji. To je ozbiljna pogreška koja proizlazi iz previše doslovnog tumačenja figura, simbola, usporedbi i alegorija našeg gospodina i apostola i proroka. Sljedeći istu pogrešku, oni tvrde da više neće biti gora i mora nakon te vatre, propuštajući uvidjeti da su sve to kao i vatra simboli. Kraj bilješke. Kroz cijelu Bibliju zemlja, kad se koristi simbolično, predstavlja društvo. Gore predstavljaju kraljevstva, nebesa sile duhovne kontrole, mora nemirne, burne, nezadovoljne mase svijeta. Vatra predstavlja uništenje svega što može izgorjeti, kukolja, šljake, zemlje, odnosno društvenih organizacija ili što god bilo. I kada je sumpor dodan vatri u simbolu, to pojačava misao o uništenju, jer ništa nije smrtonosnije za sve oblike života od sumpornih para. Ako se uz ovu misao na umu okrenemo Petrovom simboličnom proročanstvu o danu gnjeva, tada nalazimo u njemu savršen sklad sa gornjim svjedočanstvom proroka. On kaže: tadašnji svijet bi vodom potopljen i propade. Odnosno, tada nisu nestali doslovna zemlja i doslovna nebesa, nego epoha ili uređenje stvari koje je postojalo prije potopa. A sadašnja nebesa i zemlja, odnosno sadašnja epoha ili uređenje, tom istom riječi, misli se na božanski autoritet, zadržana su i čuvaju se za oganj. Činjenica da je voda bila doslovna neke vodi do zaključka da i vatra onda mora biti doslovna, ali to nipošto nije tako. Boži hram nekada je bio od doslovnog kamenja, ali to ne ostavlja po strani činjenicu da je crkva, koja je pravi hram, sagrađena kao duhovna građevina, sveti hram, ne od zemaljskih materijala. Noina je arka također bila doslovna, ali je predočavala Krista i snagu u njemu koja će napuniti i reorganizirati društvo. Ali će doći dan gospodnji kao tat, odnosno neopaženo, u koji će nebesa, misli se na sadašnje sile u zraku od kojih je Sotona glavni knez, s velikom bukom ili pištanjem proći, a počela će se od ognja rastopiti i zemlja, odnosno društvena organizacija, i dijela, to se odnosi na ponos, rejting, aristokraciju, kraljevsku čast, što su na njoj, izgorjeće, koji im će se nebesa spaliti i raspasti i počela od ognja rastopiti. Ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo, dakle novu duhovnu silu, Kristovo kraljevstvo, i novu zemlju, odnosno zemaljsko društvo organizirano na novoj osnovi, na temeljima ljubavi i pravde umjesto sile i ugnjetavanja, u kojima stanuje pravednost. Druga Petrova poslanica, treće poglavlje, 6., 7. i od 10. do 13. retka. Trebali bismo imati na umu da su neki od apostola bili proroci, kao i prije svega Petar, Ivan i Pavao.
I dok su apostoli koji su služili kao Božji glasnogovornici da objasne izjave prethodnih proroka u korist crkve, njih je Bog također koristio i kao proroke, da predskažu stvari koje će doći i koje će kad dođe vrijeme da se ispune postati hrana u pravo vrijeme za kućanstvo vjere, da ju se dijeli po od Boga podignutim prikladnim slugama ili tumačima. Vidi izjavu našeg gospodina o tome u Evanđelju po Mateju 24. poglavlju 45. i 46. retku. Apostoli koji su kao proroci bili potaknuti da pišu stvari koje, budući da nisu bile za ono vrijeme, nisu ih mogli u potpunosti niti shvatiti. Kao što je bilo i sa starozavjetnim prorocima prema prvoj poslanici Petrovoj, prvo poglavlje 12. i 13. redak. Premda su kao i kod njih njihove riječi bile posebno vođene i upravljane, tako da imaju dubinu značenja koje nisu bili svjesni kad su ih koristili. Tako je posebno crkvu Bog uvijek vodio i hranio tko god da je bio njegov glasnogovornik ili kanal komunikacije. Ako to shvaćamo, to nas tada vodi do većeg povjerenja i pouzdanja u Božju riječ, bez obzira na nesavršenosti nekih od njegovih glasnogovornika. Prorok Malahija, 4. poglavlje, 1. redak, koristeći istu simboliku, govori o tom danu. On kaže: jer evo, dolazi dan, bukti poput peći, kad će svi oholi i svi koji zločine biti slama. I taj će ih dan koji dolazi spaliti, veli Gospod nad vojskama, da im neće ostati ni korijena ni grančice. Ponos i svaki drugi uzrok iz kojega bahatost i ugnjetavanje opet mogu izniknuti, biti će u potpunosti progutan velikom nevoljom dana Gospodinovog i kasnijim udarcima milenijskog doba, od kojih je posljednji opisan u Otkrivenju 20. poglavlje 9. redak. Međutim, premda ponos, naravno u svim svojim grešnim i odvratnim oblicima, treba biti posve iskorijenjen, to ipak ne znači da nema nade za obnovu te klase. Ne, hvala Bogu, dok će vatra Božjeg pravednog gnjeva gorjeti, sudac će dati priliku za izvlačenje nekih iz te vatre koja guta. Poslanica Judina, 23. redak. I samo oni koji odbiju pomoć nestat će sa svojim ponosom, zato što je on postao dijelom njihovog karaktera i odbijaju se promijeniti. Isti prorok daje drugi opis tog dana u 3. poglavlju, recimo od 1 do 3, u kojem opet sa simbolikom vatre pokazuje kako će Gospodinova djeca biti pročišćena i blagoslovljena i dovedena mu je još bliže, tako što će troska grešaka biti uništena, glasnik saveza za kojim vi žudite. Evo ga dolazi, veli Gospod nad vojskama, ali tko će podnijeti dan njegova dolaska i tko će se održati kad se on pojavi, jer on je kao oganj ljevačevi, kao sapun perača, i zasist će kao onaj koji topi i pročišćava srebro, i očistit će sinove Levijeve koji predočavaju vjernike, naravno od kojih je istaknuto kraljevsko svećenstvo, i pročistit će ih kao zlato i srebro, da bi prinos Gospodu prinosili u pravednosti. Pavao ukazuje na tu istu vatru i taj proces pročišćavanja utječe na vjernike u danu Gospodinovom prema prvoj poslanici Korinčanima 3. poglavlje 12. do 15. redak, i to na takav način da je van svakog pitanja da će simbolična vatra uništiti svaku pogrešku i tako utjecati na pročišćavanje vjere. Nakon što je objavio da on ukazuje samo na one
koji grade svoju vjeru na jedinom priznatom temelju, Kristovom dovršenom dijelu otkupljenja, on kaže: ali tko nadograđuje, to se misli na karakter, na ovome temelju zlatom, srebrom, dragim kamenjem, misli se na božanske istine i odgovarajući karakter, ili drvom, sjenom, slamom, što se odnosi na tradicionalne pogreške i odgovarajuće nestabilne karaktere, svačije će se djelo očitovati. Dan će ga naime pokazati, jer će se u ognju otkriti i svačije će djelo, kako god bilo, oganj iskušati. Vidi također drugu poslanicu Petrovu, prvo poglavlje od 5. do 11. retka. Sigurno će svatko tko ima i najviše predrasuda zaključiti da vatra koja kuša duhovno djelo nije doslovna vatra. Vatra je prikladan simbol koji predstavlja potpuno uništenje uvjeta predstavljenih ovdje sa drvom, sjenom i slamom. Ova će vatra biti bespomoćna da uništi strukturu vjere i karaktera izgrađenu sa zlatom, srebrom i dragim kamenjem božanske istine i utemeljenu na stijeni Kristove otkupne žrtve.